Pozdrav pravašice i pravaši. Danas ćemo pričati o pravom obliku Zemlje, ravnoj polutki u svemiru. Da, rekao sam, ono što mi, pravaši, Dobroslava Parage i Gorana Jurišića smatramo, a to je da je Zemlja ravna. Ravnija čak od srpskog mozga, a evo i dokaza. Kada gledate činjenice, nagnete li tanjur s hranom, sve će popadati. Međutim, mi stojimo. Kako to? To je zato jer je Zemlja ravna. Sljedeće. Nije slučajno da je genijalni Pervan, koji je prijatelj stranke Prava, a i Nezavisan Hrvatska, koji je jedan od najvećih pravaških youtubera, to rekao. Zemlja je ravna, a nipošto okrugla kao trbušina udbaša Leonarda Jerkovića i četnika Dmitra Zvonimira. U NDH se čak na znanstvenim studijima pričalo o tome da je Zemlja ravna, a ne okrugla, kako ljudi, gušteri i roboti koji vladaju svijetom propovijadaju, samo kleveću i lažu. Prva stvar koju ćemo mi, pravaši, napraviti čim dođemo na vlast, uz lustraciju, deserbizaciju, novi NDH i zabranu nepravaške glazbe, jest učenje djece o ravnoj zemlji, jer je istina važnija od cionističkih igara moći. Ako izbrišu video, značete da smo u pravu. Kao što je Dobroslav Paraga kada je pričao o tome kako svjetski bankari koji žele vaš novac lažu da je zemlja okrugla, a ravna je, jer bi inače poispadali i mi i oni van dolje u crnilo.